Dragi prvašići, dobrodošli na još jedan sat matematike. Danas učimo broj 7. Za današnji rad trebat će ti udžbenik Super matematika 1, prvi dio. U njemu smo došli skoro do kraja. Promotri pjesmu Puckov tjedan. Nju je napisala Ankica Svirač. Pročitat ću je. Ponedjeljak Pucko drijema, u utorak knjiga nema, u srijedu ga boli glava, u četvrtak mu se spava, u petak se naput sprema jer subotom škole nema, u nedjelju naum dođe, uludo mi tjedan prođe. Tko je Pucko? Pucko je dječak. Možda baš izgleda slično kao na ovoj ilustraciji uz pjesmu. Koji dani čine Puckov tjedan? Pročitajmo ih. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Koliko dana ima tjedan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tjedan ima 7 dana. Pa naučimo danas kako ćemo pravilno zapisati broj 7. Prebroji rakove. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rakova je 7. U matematici rakove možemo zamijeniti i kvadratima. Do sada smo učili 5, kojemu smo dodali 1 pa smo dobili 6, a sada ćemo 6 dodati još 1 da bismo dobili 7. 6 plus 1 jednako je 7. Broj 7 pišemo s pomoću ovih slova. S, E, D, A, M. 7. Na brojevnoj crti to možemo prikazati i ovako. Do sada smo naučili ove brojeve. Brojimo zajedno. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kada broju 6 dodamo 1, dolazimo do broja 7. Zapamti, 6 plus 1 jednako je 7. U tvom udžbeniku na stranici 100 nalazi se i ovaj zadatak i ove rečenice. Ja ću pročitati. 2 dana u tjednu u nazivu imaju 7 slova. Koji su to dani? Tvoj je zadatak brojati dane po redu od ponedjeljka do nedjelje i u svakom danu izbrojiti od koliko se slova sastoji njegovo ime. Dok to činiš, zaustavi video, a kada doznaš koji su to dani, ponovo ga pokreni. Rekli smo da 2 dana u tjednu u nazivu imaju 7 slova. Provjerimo. Prvi dan je srijeda. Izbrojimo slova u riječi srijeda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Srijeda. Koji još dan ima 7 slova? Možda bi to bila nedjelja. Brojimo. N1, E2, D3, J4, E5, Lj
Ovo je jedno slovo, 600, iako se sastoji od dva znaka, ali predstavlja jedno slovo, slovo Lj. I zadnje slovo A je 7. slovo. Dani, srijeda i nedjelja u nazivu imaju 7 slova. Evo i dva zanimljiva zadatka za tebe. Prvi kaže: dan u kojemu imaš nastavu izgovori 6 puta brzo. Odaberi bilo koji dan i 6 puta ga brzo izgovori. Kreni. Izvrsno. A sada dan u kojemu ne ideš u školu. Izgovori 7 puta polako. Imamo samo 2 dana u kojima ne idemo u školu. Koji su to dani? To su subota ili nedjelja. Odaberi bilo koji od ta 2 dana i njegovo ime izgovori 7 puta polako. U udžbeniku se nalazi i ovaj zadatak. Riješimo ga zajedno. Ja ću govoriti ovdje, a ti rješavaj u svoj udžbenik. Docrtaj da bude 7. Ovdje se već nalaze kružići. Pored svakog kružića prazan je prostor. Moramo izbrojiti koliko je kružića već nacrtano i odlučiti koliko ih još treba nacrtati da bismo dobili ukupno 7. Krenimo. Prvo vidimo 2 kružića. 2 plus koliko dat će 7. Koliko nam od 2 nedostaje do 7? Izvrsno. Trebamo dodati još 5 kružića. Izbrojimo prvo zajedno da vidimo imamo li ih 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Izvrsno. Svaki puta kad trebaš zaustavi video da bi docrtao kružiće u svom udžbeniku. Kada učiniš to, nastavi video dalje. U sljedećem zadatku izbrojimo kružiće. 1, 2, 3, 4, 5. Sada ih imamo 5. Koliko ih još nedostaje do 7? Nedostaje ih 2. Tako je. 5 i 2 jednako je 7. Ovdje imamo 3 kružića. Koliko moramo dodati da bismo dobili 7? Moramo dodati još 4, jer je 3 plus 4 jednako 7. I sada će ovaj zadatak biti lak, jer ovdje imamo 4 kružića, kao što smo imali i ovdje. Pa koliko onda kružića još moramo dodati da bismo ukupno dobili 7? Tako je, još 3 kružića dodajemo, jer je 4 plus 3 jednako 7. I na kraju možda najteži primjer. Ovdje nam se nalazi samo jedan kružić. Koliko još kružića trebamo docrtati da bismo ukupno imali 7? Dobro promisli i izbroji. Trebamo docrtati još 6 kružića, jer je 1 plus 6 jednako 7. Otvori svoj udžbenik i u njemu riješi još nekoliko zadataka. U drugom zadatku napiši broj 7 do kraja retka. Kada to učiniš, ponovo pokreni video. Do tada ga zaustavi. Postoji i još jedan zadatak u udžbeniku koji možemo riješiti i zajedno. Trebamo usporediti neke brojeve. Odnosno, još bolje,
Prvo su nam dani neki računi koji predstavljaju zbrajanje ili računsku operaciju oduzimanja. Moramo prvo izračunati neki broj, upisati ga u kvadrate, a potom ta dva dobivena zbroja usporediti, odrediti koji je broj veći, a koji manji. Pokušajmo prvi primjer riješiti zajedno. 4 plus 3. Koliko je 4 plus 3? 4 plus 3 je 7. Koliko bi bilo 2 plus 5? 2 plus 5 jednako je 7. Uspoređujemo broj 7 i broj 7. Koji znak trebamo napisati da bi nam ovo bilo točno? 7 je jednako 7 i trebamo napisati znak jednakosti. Riješi sada i ostala dva primjera. Idemo redom. 7 minus 0 jednako je 7. 6 minus 1 jednako je 5. Uspoređujemo broj 7 i broj 5. Možemo reći da je 7 veći od 5. Riješimo i zadnji primjer. Koliko je 5 minus 3? 5 minus 3 jednako je 2. A koliko je 1 plus 6? 1 plus 6 jednako je 7. Usporedimo sada broj 2 i broj 7. Možemo reći da je 2 manje od 7. Izvrsno. U svom udžbeniku na stranici 101 riješi još nekoliko zadataka za vježbu. Za vrijeme rješavanja zadataka zaustavi video, a kada riješiš ovaj 4., 5. i 6. zadatak, ponovo pokreni video. U udžbeniku se nalazi još jedan zadatak. 7. zadatak. Promotri ovu ilustraciju. Na njoj su prikazani sudionici u prometu. Na njoj vidimo neka prometala, vozila, ali vidimo i ljude. Ja ću pokazivati prvo vozila, a ti izgovori njihov naziv, njihovo ime. Ovo je vlak. Ovo je jedan automobil. Vidimo plavi manji kombi i zeleni veliki kamion. Ovo je bicikl kojeg vozi biciklist. A ovo je motor. Znaš li kako zovemo osobu koja vozi motor? To je motorist. Ovo je jedan tramvaj. U tramvaju se nalaze ljudi. Što je ovo? Također jedan automobil. Pravilno je reći automobil, a mi nekada i kraće zovemo automobil autom. I ovo je jedno veće prijevozno sredstvo koje je malo manje od tramvaja i kraće od vlaka, ali veće od automobila. Kako se ono naziva? Ovo je jedan autobus. Promotrimo zadatke, odnosno pitanja koje se nalaze u udžbeniku ispod ove ilustracije. Odgovorimo na njih. Koliko je ljudi unutar tramvaja? Ako smo rekli da je ovo tramvaj, prebroji koliko ima ljudi unutar tramvaja. Odgovori na pitanje i pri tome pazi, trebamo odgovarati samo brojem. Ovdje možemo zajedno odgovoriti, a potom ćeš to prepisati u svoj udžbenik.
Unutar tramvaja je 4 ljudi. Koliko je žutih prozora na zgradi? Vidimo zgradu, na njoj se nalaze neki prozori. Oni su roze, plave i žute boje. Pita nas se koliko je žutih prozora na zgradi. Žutih je prozora 3. Koliko ljudi prelazi ulicu? Promotri dio ilustracije na kojoj to vidimo. Samo ovdje ljudi prelaze ulicu. Koliko je tu ljudi? 2 ih je. Sljedeće je pitanje koliko ljudi čeka autobus. Imamo ovdje ljude koji čekaju. Prebroji ih. Na ilustraciji je 5 ljudi. 5 ljudi čeka autobus. Koliko je vozila na 2 kotača? Koja vidimo vozila na 2 kotača? To su bicikl i motor. Imamo li još negdje bicikl i motor na ovoj ilustraciji? Imamo. Ovdje je još jedan bicikl, a ovdje je još jedan motor. Prebroji koliko je ukupno kotača. Koliko je vozila na 2 kotača. Ovo je jedno vozilo, drugo vozilo, treće vozilo, četvrto vozilo. Ukupno je 4 vozila. I zadnje pitanje, koliko 3 kuće imaju prozora? Vidimo ovdje jednu kuću, drugu kuću i treću kuću. Prebrojimo njihove prozore. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i pazi sada, na ovoj kući imamo jedan prozor i 1 vrata. 6 plus 1 prozor jednako je 7. 3 kuće imaju 7 prozora. Izvrsno. U tvom udžbeniku u nastavku nalazi se još jedan zadatak koji se odnosi na ovu ilustraciju. Promotri ga. Ako u tramvaj uđe još 2 ljudi, koliko će ukupno ljudi biti u tramvaju? Koliko ih je sada u tramvaju? To smo već izračunali. Sada ih je u tramvaju 4. Ako uđe još 2, to možemo prikazati računskom operacijom zbrajanja. 4 plus 2 jednako je 6. Izvrsno. Pogledajmo sljedeće pitanje. Ako se biciklistima pridruži još 5 biciklista, koliko će ih ukupno voziti bicikl? Koliko biciklista vidimo na slici? 1, 2. Na slici su 2 biciklista. Ako im se pridruži još 5, taj dio rečenice ćemo prikazati računskom operacijom zbrajanja. 2 biciklistima pridružit će se još njih 5, a 2 plus 5 jednako je 7. Pogledajmo sljedeće pitanje. Zamisli da 3 prozora na kućama nisu osvjetljena. Koliko bi bilo osvjetljenih prozora? Prozora je ukupno 7. Ako nisu osvjetljeni, to možemo prikazati računskom operacijom oduzimanja. Dakle, 7 ih ima ukupno, zamislimo da su svi osvjetljeni, ali od tih 7 ipak 3 nisu osvjetljena. 7 minus 3 jednako je 4. I zadnje pitanje, ako u autobus uđu svi ljudi sa stanice i njima se pridruži još 2 ljudi, koliko će ukupno biti ljudi u autobusu? Prisjeti se, rekli smo da 5 ljudi čeka autobus. Ako im se pridruži još 2 ljudi,
a to možemo zapisati računskom operacijom zbrajanja, 5 plus 2 jednako je 7. Ukupno će biti 7 ljudi u autobusu. Za domaću zadaću riješi zadatke u udžbeniku na 103. stranici. Tada sam sigurna da ćeš bez poteškoća znati zbrajati i oduzimati do 7. A do sljedećeg susreta srdačno te pozdravljam.